I pozdrav svima. Evo da danas na starom mjestu uz neki priješnji početni klipova, to je u Peugeot 206. Danas pričamo o prednostima i manama ovoga auta, zbog čega je taj auto dobar ili savršen, ili zbog čega je nije dobar i nije savršen. Nakon intra i kadrova Peugeot 206 za oni koji ne znaju koje je to auto, slijedi nastavku o tome da pričamo koje su njegove prednosti i koje mane. Stvar ovog automobila je prostor, odnosno iskorištenost prostora unutra. Iako je ovo model 1.4 55 kW sa troje vrata, većina ljudi se iznenadi kada zapravo dođe i sjedne u ovaj automobil i iznenadi se zapravo koliko prostora ima. Pogotovo to govorim za nazad, gdje recimo iako je sa troje vrata, jako mnogo prostora ima nazad i lako mogu sjediti ljudi nazad bez da stvaraju problem onim osobom koji sjedi napred, odnosno vozaču i suvozaču. Također velika, odnosno možda najveća prednost tog prostora unutra je zapravo koliko ima dodatni prostora u cijelom interijeru za ostavljanje raznih nekih stvari, što ću ubasi kadrove toga. Na primjer, prvo što imate sa strana, odnosno u vratima, ove izdubine, odnosno polulatice koje bi ja tako nazvao, koje imaju jako dosta prostora za ostavljanje, baš dosta stvari koje su jako duboke i jako korisne. Također, druga stvar je to da ima ovdje naprijed također jako mnogo prostora u dva dijela, znači ima iznad kasetare jednu veliku kao neku posudu, odnosno mjesto gdje se mogu ostaviti stvar, tu je također mjesto za ostavljanje isto stvari i kraj dugmeta za paljenje sve četiri. Dodatni prostor za ostavljanje stvari je također ispred mjenjača, gdje imamo također jednu malu kadicu, također imamo još jednu lacu sa poklopcom koji je ujedno i pepeljara. Također iza do opaljača imamo jednu malu kadicu, imamo pored opaljača isto još jednu kadicu koja je na L. Sve te kadrove možete vidjeti. Također imamo do ručne još jednu malu kacu za ostavljanje nekih sitniša, sitnog novca i sličnih nekih stvari. Imamo iza također još jednu kacu gdje može služiti i za osobe koje sjedi nazad da ostavi nešto. Također imamo i ovdje jednu kadicu ili prostor koji još nisam otkrio zašto služi, zašto bi mogao koristiti, međutim vjerujem da će nekome možda koristiti za nešto kraj volana s lijeve strane. Također ima još jedna kadica da se ostavi nešto i to čini ovo auto jako dobro iskorištenog prostora unutra i jako dosta prostora ima za ostavljanje razne neke stvari. Pogotovo to će odgovarati ženama uz laticu, odnosno kasetar koji već posjeduju, koji je jako dubok, da bi ostavljali stvari gdje ne bi smijetila i da ne bi znali gdje bi se njim, da bi ostavili po sjedištima i slične neke stvari. Druga prednost ovog automobila je zapravo njegova udobnost, odnosno sjedišta koja posjeduje. Kao i sve druge Peugeot, krasi ga jako udobna sjedišta koja su jako dobra za dugotrajne vožnje, a i također i kratkotrajne, kako naprijed tako i nazad, i odlikuje se sa jako, jako udobnim sjedištima. Treća pozitivna stvar ovog automobila je njegova potrošnja. Kako sam već naveo da je ovo model 1.4 55 kW, zbog toga što ima laku karoseriju, jako malo troši i njegova se potrošnja na otvorenom putu može čak spustiti na 4 litra, što sam ja i uspio u nekoliko navrata. Dok recimo isto tako u gradskoj vožnji gdje stalno mijenjamo brzinu, gdje je potrošnja veća, ne prelazi 5 litara, što je jako dobro. I ako uzmemo u obzir da ovo dizel motor, da je jako malo troši, da je jako rentabilno i ekonomično uzeti ovo auto, pogotovo za početnike ili za osobe koji nisu u velikoj financijskoj moći da vozi neko skuplje auto koje više troši. Četvrta pozitivna stvar ovog automobila je jako dobre karambolke, odnosno plastike od kojih su napravljene, gdje sam ja kao početnik imao, kao i svaki drugi, razne neke situacije gdje sam možda zakačio neke stvari, međutim ni u jednom trenutku te karambolke nisu pukle ili slične neke stvari, čak šta više ostale su u prvobitnom svom obliku s vrlo malim ogrebotinom. Što čini ovaj automobil, odnosno njegove karambolke, jako dobrim što se tiče tih plastika, odnosno karambolke.
I peta stvar koju bi ja naveo kao njegovu prednost je ta da ima jako dobar odnos motora i snage u odnosu na težinu koju posjeduje. Mnogi ljudi koji sjednu sa mnom i voze se po prvi put sa ovim automobilom, bez da znaju koji je ovo motor, pomisle da je dosta jači model i da zapravo ovo neki možda 1.6 model, 1.8 ili 2.0, ali zapravo 1.4, zbog toga što ima laku karoseriju, ima jako dobro omjer snage i nećete imati problema da uzlazite uz najveća brda, čak i onda kada vam je pun automobil. Što se tiče njegovih mana, kao i svako drugo auto, i ovo auto posjeduje mane, prva mana koju bi ja naveo ovog automobila je ta da koliko god je dobra stvar zbog karoserije što je lahka, da bi bila manja potrošnja, kada pričamo o manama, to je mana zbog toga što ima jako lošu izolaciju zvuka i zbog toga što ćete svaki kamenić na cesti osjetiti kao da je neki ležeći policajac i slični neki predmeti preko većih koji bi mogli prijeći. I svaki zvuk ćete čuti promijenjen na motoru, što je možda nekada i dobro, međutim meni to smeta, više volim auta koja imaju prigušen taj zvuk unutra gdje se ne može osjetiti izvana šta se toliko dešava. Na ovom to auto nije slučaj, da li je to može zbog nekih drugih stvari ili je samo zbog karoserije ili je zapravo taki model, to nisam baš toliko istraživo, međutim to mogao samo navesti kao da je velika mana što se mene tiče, da ima jako lošu izolaciju zvuka. Druga mana o kojoj bi pričao je ta da posjeduje jako loše unutrašnje plastike. Koliko god bio prostor dobro iskorišten, kako sam već prije naveo kao njegove prednosti, te plastike izgledaju jako jeftine, jako su krhe, barem što se tiče unutrašnjeg dijela. Već sam naveo da spoljašnje plastike, odnosno karambolke, su jako dobre, jako kvalitetne, unutrašnje baš i nisu, zbog toga ja na par mjesta imam gdje je napukla plastika ili gdje neki plastični dio ne uklapa se onako kako bi baš trebao i ponekad to zna krckati i stvarati neke neugodne zvukove koji vam mogu nakon nekog vremena početi smetati, što čini jednom od mana ovog automobila. Treća mana koju bi ja naveo ovog automobila je njegov mjenjač. Njegov mjenjač ima jako širok hod i za početnike je to možda jako dobra stvar da bi naučili gdje koja brzina, odnosno da bi dobili osjećaj kada su u kojoj brzini. Međutim, kada se već duže vremena vozite i kada više niste početnik, nakon određenog vremena počinje vam to smetati, pogotovo ako probate neke druge automobile koji imaju kraći hod mjenjača i zbog toga postane vam kasnije neugodno voziti taj mjenjač kao da vozite, ne znam, autobus ili kamion, ali u svakom slučaju nekom će to biti, ako je početnik, prednost, ali u ovom slučaju meni kao početniku, jer ja nisam više početnik, je mana. Četvrta stvar, također mogu povezati sa prednostima, ta njegova udobnost sjedišta je jako dobra stvar. Međutim, problem te udobnosti sjedišta je što, tačno u ovom modelu, jako brzo sjedišta su otišla i zbog toga ja imam potrebu da ih vijenjam u slučaju da ostavim ovo auto još kod sebe, jer su opruge na kojima stoje spužve koje su na cicevima su popucale i jednostavno sjedišta su propale. Ne znam da li je to slučaj u svim drugim modelima, ali vjerujem da jeste, jer zbog toga kada sam pokušavao naći nova sjedišta, jako malim slučajima sam uopšte našao dobra sjedišta, ispravna i što se tiče toga dijela ti ciceva, a i općenito izgleda. Peta mana koju bi ja naveo je zapravo održavanje ovog automobila. Pošto je to francusko auto kao i Citroen, kao i Renault, dijelovi su mnogo skuplji u odnosu na modele Škode, Seata ili Volkswagena. Zbog toga, bilo koji dio u većini slučaja koji promijeni će biti znatno skuplji u odnosu na VW dijelo. To bi bilo što se tiče mana i prednosa, mi se vidimo u narednom kliku. Pozdrav!